Vi imate primjer evo u Srbiji da predsjednik Republike Srbije jeste Hrvatske i tako dalje. Moje mišljenje da nije dobro spajati poziciju predsjednika stranke i člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, pogotovo u Bosni i Hercegovini. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine bi morao da nadraste uskostranačke interese. On treba da bude prihvatljiv i prisutan u Sarajevu, u Zenci, u Banja Luci, u Čitluku, i u Širokom i u Mostaru. A ako je u jednoj osobi i član predsjedništva i predsjednik stranke, vi morate kao predsjednik stranke vrlo često reagovati nekad i protiv svojih nekih, da kažem, uvjerenja. Ako dođe jedna snažna, oštra, neprimjerena izjava iz Banja Luke, recimo, na primjer, od Milorada Dodika, vi kao predsjednik stranke morate reagovati na takvu izjavu, ali onda sutra se morate pojaviti u Banja Luci i građani to gledaju. Znate, onda predsjednik stranke mora biti onaj koji će na neki način primati udarce, voditi politiku, nekad praviti korak dva naprijed, a član predsjedništva mora biti onaj reintegrirajući faktor državi Bosni i Hercegovini koji bi, evo da kažemo, na takav način se ponašao. No, do SDA je da napravi procjene da li ćemo se kretati u tom pravcu ili ćemo ići na objedinjavanje pozicije i člana predsjedništva predsjednika stranke. Mi kao demokratska stranka smo sve odluke donosili na organima stranke i takvu odluku ćemo donijeti i na predsjedništvo na glavnom odboru.